uspinjača najavljena za otprilike 9 puta skuplja od žičara. To je napravljeno prije nekoliko godina. Pa kao prvo, znači, kad govorimo o uspinjači, radi se o projektu koji je financiran, koji se očekuje financiranje iz EU, znači iz ITU sredstava, tako da su kontrole, kao što znate, za projekte koji su financirani iz EU vrlo rigorozne. U tom smislu, javna nabava je međunarodna javna nabava, svatko se može javiti, postoji savjetovanje gdje se može kritizirati dokumentaciju ukoliko se smatra da ona, ta dokumentacija favorizira nekog izvođača. I na javnoj nabavi je odabran izvođač i ponavljam još jednom, budući da će biti financiran iz EU fondova, prolazit će kroz rigoroznu kontrolu taj projekt. Zašto ZET nije dobio mogućnost to napraviti? Pa ZET očito da je to mogao napraviti, bi ZET i napravio. Ali mislim, ne znam da li vi mislite recimo da ZET izvodi građevinske radove, jer to vam nije slučaj. Znači recimo imat ćemo na četiri lokacije obnovu tramvajske pruge u Zagrebu samo ove godine i to naravno ne rade nikad ZET. To rade građevinske tvrtke. U redu, i još jedno pitanje, kad možemo izlaziti sa predsjedničkim kandidatom? Uskoro, ali donijet ćemo odluku o tome na vrijeme. Imate li nekog kandidata na vidiku? Jasno je da vam sad sigurno to ne mogu reći, jer moja osobna preferencija u tom smislu nije bitna. To će biti odluka stranačkih tijela po svojoj normalnoj proceduri. I ne želim tu, naravno, kod druge stranke s nikakvim imenima ne se nabacivati, jer to znači da bi favorizirao nekog kandidata ili kandidata. To će biti odluka stranke ili bit će na vrijeme.